Svim sugrađanima koji slave Božić po Gregorijanskom kalendaru želim da prazniče dane provedu u miru, blagostanju i porodičnoj sreći. Neka nas ovaj veliki hrišćanski praznik podsjeti na značaj međusobnog poštovanja, uvažavanja i razumevanja i da je veoma važno da i u buduće budemo sredina prepoznatlja po negovanju račitosti u naciji, veri i kulturi.